Mene su vile pronosale, bola. 1000 puta, bola, da ne zijanim glavu. I sad, kažu, mi ne poznajemo tebe kao našeg, jednog od nas. Uša. Neki dan s nekim pričam, kaže, kad dođeš u Mostar ili bilo koju državu u Evropi, ako nisi njihov državljan, bio sam bosansko-hercegovački. I bola, kare, moraš, kare, ja recimo kad dođem u Mostar, ja moram se prijaviti tamo, kare, neđe, doći, kare, da kažem da sam ja tu, da nekom kažem da oni znaju gdje sam ja i gdje ću ja ostati, gdje ću još. I mogu misliti kad bi im rekao gdje ću sve ići, garant bi me pitali, a gdješ još ići? Kare, ne, tebe ne moramo te naći, mi u papirima neće. Da se ja nekom prijavljuje, gdje ću se bola prijaviti? Jel bi možda unotara trebao otići prijaviti se na ono, gdje sam, gdješ bit, gdješ ići i gdješ još ići? Ne zna se za tebe ovdje, znači, tvoje postojanje na ovome mjestu nije legitimno. Je neko kare, pa kaže, zar je on tu? Nešto bude zemljotres nakav, nešto i neko će se upitati, kare, pa zar je on tu? Kad mi neko kare, kare, šta ćeš ti pričat, šta će tebi BiH pasoš, eto imaš tu, to, gdje ćeš i bolje ti je. Nije bola to bitno, bola, štaš mi uzima bola mogućnost. Ja sam bola građanin univerzuma, štaš mi ti govori gdje ću biti. Mene su vile pronosale, bola. 1000 puta, bola, da ne zijanim glavu. I sad, kažu, mi ne poznajemo tebe kao našeg, jednog od nas. Uša.